Prije svega obaviješteni smo u javnosti da se novog ministra treba zvati izvanredni profesor doktor nauke, tako da, tako smo vidjeli u medijima, pa evo kolege samo da znamo kako mu se trebamo obraćati. Znanosti valjda. Kada dođe, to je navodno je to zahtjev njegov da ga se tako oslovljava. Dobro. Znači mi smo u prvom čitanju dapače pohvalili ovaj pomak u borbi protiv onečišćenja zraka i onda smo rekli da ćemo taj prijedlog zakona podržati. Kažemo i sada zbog važnosti te teme naravno da ćemo ga podržati, ali evo sa žaljenjem možemo konstatirati da naše neke primjedbe ili naši prijedlozi zapravo nisu usvojeni, pa ćemo ih mi sada ponovno ponoviti, a neke ćemo i u amandmanima dati. Dakle, ovako, komisija je 12. svibnja 2021. donijela akcijski plan EU prema postizanju nulte stope onečišćenja zraka, vode i tla, a u okviru Europskog zelenog plana koji se nažalost u ovom prijedlogu izmjena i dopuna Zakona o zaštiti zraka ne spominje. Pa da kažemo da, da su u planu postavljeni glavni ciljevi smanjenja onečišćenja do 2030. i EU se usmjerava prema postizanju cilja za 2050. Dakle, to bi bio zdravi planet za zdrave ljude, posebno u pogledu poboljšanja kvalitete zraka radi smanjenja broja slučajeva preuranjene smrti uzrokovanih onečišćenjem zraka i to za 55% do 2030. U planu je naveden niz inicijativa i mjera, uključujući sljedeće. Usklađivanje standarda kvalitete zraka s najnovijim preporukama Svjetske zdravstvene organizacije. Svi smo upoznati sa činjenicom da je onečišćenje glavni uzrok brojnih i mentalnih i fizičkih oboljenja i slučajeva preuranjene smrti, osobito kada je riječ o djeci, o ljudima sa određenim zdravstvenim problemima i naravno o starijim osobama. I osobe koje žive u siromašnim područjima vrlo često žive u blizini onečišćenih lokacija i u područjima sa vrlo visokim protokom prometa. I netoksičan okoliš ključan je i za zaštitu naše bioraznolikosti i ekosustava jer je onečišćuje jedan od uzroka gubitka bioraznolikosti koji smanjuje sposobnost ekosustava da pruža uslugu kao što su sekvestracija ugljika i dekontaminacija zraka i vode. Sve to znamo, a eto žalimo da toga nema. Prema nedavnom izvješću Europske agencije za okoliš, o zdravlju i okolišu, onečišćenje zraka u EU svake godine uzrokuje više od 400 tisuća slučajeva preuranjene smrti. Među ostalim, naravno, od raka. Ne postoje lako pretraživi podaci o negativnim utjecajima na zdravlje u Hrvatskoj. Procjena je kako samo od lebdećih čestica imamo oko 1000 prijevremenih smrti u godišnje u Zagrebu, a za Hrvatsku je procjena između 50 i 150 na 100 tisuća stanovnika tih preuranjenih smrti. Evo, svega toga, nažalost, evo, nama je žao da toga nema o tom akcijskom planu, nema riječi. U javnoj raspravi je Nastavni zavod Andrija Štampar dao nekoliko primjedbi koje je većina usvojena, ali odbijena je ona oko uključenja bioloških čestica u zakon. To su, na primjer, alergene biljne vrste koje emitiraju peludi spore, znači to su prirodni onečišćivači zraka. Na temelju znanstvenih činjenica sve je veći iskazani rizik utjecaja ovih čimbenika na zdravlju i kvalitetu života, te posebno utjecaj na urbane sredine i gospodarstvo u cjelini.
U EU se gospodarsko opterećenje radi invazivne biljne vrste ambrozije procjenjuje na 7,4 milijarde eura godišnje. Znači, dosta jasan argument da bi se takve onečišćivače trebalo uključiti u ovaj zakon. I zato predlažemo, još jednom ćemo nastojati predložiti da se to uvrsti u ovaj prijedlog zakona preko amandmana. Zatim, Državni hidrometeorološki zavod dao je isto tako primjedbu oko stavka 4 članka 7 važećeg zakona. Naime, tu je Državni hidrometeorološki zavod dobio obavezu, ako privremeno neće biti u mogućnosti obavljati poslove modeliranja za potrebe stručnih analiza podataka koji su neophodni za izradu akcijskih planova iz članka 54 ovog zakona, on je obavezan osigurati provedbu tih poslova bez odgađanja. Međutim, nije jasno kod koga bi oni to osigurali, tu provedbu tih poslova, budući da nije poznato da li u Republici Hrvatskoj uopće postoje ustanove ili privatne firme koje imaju modelarski sustav koji bi mogao biti angažiran do kraja tog projekta RQ, kojim će se kompletirati modelarski sustav u punoj operativnoj spremi. Zbog toga smo i u prvom čitanju govorili o besmislenosti tog članka, ali eto, sad ćemo pokušati preko amandmana. Žalimo isto tako da se primjedbe pučke pravobraniteljice nisu prihvatile, jer je pučka pravobraniteljica godinama vrlo aktivno uključena u probleme koji su uzrokovani onečišćenjem zraka i naravno povezanu legislativu s tim temama. Mi smo isto tako u prvom čitanju se zalagali da se afirmira potreba istraživanja, sufinanciranja istraživanja i uključivanja indikativnih i inovativnih metoda praćenja kvalitete zraka u modeliranje za potrebe procjene te kvalitete zraka. Dakle, razvoj tehnologije omogućuje građanima i građanskim inicijativama da uz razumne troškove sami aktivno sudjeluju u monitoringu zagađenja zraka u svojim lokalnim sredinama. Ovaj sad prijedlog spominje građane i udruge bez naznake kako da aktivno sudjeluju, pa zato predlažemo da se to jest predložit ćemo amandmanom da se to malo konkretnije propiše kako bi se i oni mogli aktivno uključiti u praćenje kvalitete zraka. Evo, dakle, mi ćemo sa amandmanima pokušati još naše prijedloge ipak unijeti u ovaj prijedlog zakona, ali bez obzira zbog važnosti te teme, ćemo ga, Klub zeleno-lijevog bloka će ga podržati.